Dragi smokvaši, slijedi jedno razmišljanje o poniznosti i samopouzdanju. Nadam se da će vam biti na korist. Prije nekoliko godina u mnogim gradovima Hrvatske pojavili su se reklamni posteri jedne banke na kojima je pisala jedna zanimljiva zgodna rečenica: ova zemlja treba ljude koji vjeruju u sebe. I vjerujem da bi se svi s tom tvrdnjom mogli složiti. Međutim, onda je negdje jedan očito nadobudni vjernik napisao umjesto u sebe na kraju prekrižio je i napisao u Isusa. Ova zemlja treba ljude koji vjeruju u Isusa. I s tim bi se još više, vjerujem, mogli složiti. No, ako želimo biti potpuno precizni, mislim da bi trebali reći sljedeće. Ova zemlja treba ljude koji vjeruju u Isusa i u sebe. Naime, iz prave vjere u Boga i iz pravog pouzdanja u Boga kao stvoritelja proizlazi jedno zdravo samopouzdanje i samopoštovanje. Isus je rekao: ljubi Boga svim srcem svojim, ali je rekao i ljubi svoga bližnjega kao sebe samoga. Dakle, čovječe, sebe trebaš voljeti, a onda voljeti i druge ljude. I ljubav prema sebi o kojoj govori Isus je nešto sasvim drugo od sebičnosti. Sebičnost je kada netko samo na sebe misli. Ali ljubav prema sebi je kad mislim na sebe, ali mislim jednako i na druge. To je pravi put. I ljubav prema sebi ni na koji način se ne protivi poniznosti, ako poniznost ispravno shvatimo. Što je to poniznost? Poniznost je istina, rekla je Sveta Terezija Avelska, a slično su govorili i drugi sveci. Poniznost je istina. Sada ćemo malo obrazložiti što to sve konkretno znači i zašto se tako kaže. Dakle, poniznost je kada uskladiš svoje srce, svoj način razmišljanja sa istinom i sa nekoliko različitih istina koje čine jednu. Koja je to istina za početak? U odnosu prema Bogu, istina je da je Bog stvoritelj, a ja stvorenje. On je beskrajno veliki i moćan, a ja sam malen i ograničen. I to je istina. Poniznost prema Bogu je jednostavno priznati tu istinu. Priznati ja sam stvorenje, on je stvoritelj. I zato svaka mu čast i hvala. Hvala mu što me stvorio i što me ljubi. A oholost se zapravo temelji na laži. Da ja kao stvorenje za sebe tražim čast veću od statusa stvorenja. Da se postavljam kao nekakvo božanstvo. To je laž. To nije odraz istinitog stanja stvari. To je ono što je za sebe poželio Lucifer. Čast koja mu kao anđelu ne pripada. Čast Božju. Otac laži. Oholost. Sljedeća predivna istina s kojom se trebamo uskladiti ako želimo biti istinski ponizni jest da ako me Bog stvorio, on koji je savršeno mudar i dobar, onda ja nešto vrijedim, onda ti nešto vrijediš. Jer Bog ne stvara smeće, nego cvijeće. On se nije zabunio kada te stvorio baš ovakvim kakav jesi. On zna što radi. I zato zbog te istine trebam sebe cijeniti i voljeti. Ako sebe ne cijenim i ako sebe ne volim, na neki način indirektno griješim protiv Boga, protiv stvoritelja, jer ne vrednujem dovoljno ono što je on stvorio. I tu postoji opasnost lažne poniznosti s kojim se mnogi muče, zato ovo razmišljanje dijelim s vama. One lažne poniznosti koja se sastoji od nekakvog grčevitog nastojanja da sebe ponizim, da sebi govorim da ne vrijedim, da ne mogu, da sebe gazim i onda se osjećam nekakvo skvrčeno, uznemireno. To nije dobar put. I to kad čovjek sebe ne cijeni, kad sebe gazi, pretjerano ponižava, to treba na neki način ispovijedati također. Griješio sam protiv sebe, velečasni. Nisam poštivao sebe, nisam volio sebe, nisam se dovoljno brinuo za sebe, za svoje zdravlje, za svoje dobro i tako dalje. To je i stvar za ispovijed. Dakle, sastavni dio poniznosti prema Bogu i sebi je poštovanje te istine o sebi da sam Bogu dragocjen i to toliko da je Krist za mene položio svoj život na križu. Toliko sam vrijedan. A zatim, da bismo bili istinski ponizni, važno je da budemo realni s obzirom na vlastite slabosti, karakterne mane i ograničenja.
Čovjek, svako od nas, treba biti zdravo samokritičan i moći sebi priznati to i to kod mene nije najbolje, u tome i tome mogu i trebam napredovati. Nisam savršen, nisam idealan i zato se neću tako niti postavljati prema drugima. Krist je za mene trebao trpjeti na križu i to ću si uvijek dozivati u pamet, da me ta svijest da je za moje grijehe trpio drži na zemlji, posebno onda kada počinju mi navirati nekakve misli o moje posebnosti u odnosu na druge i tako dalje. I nadalje, kako bismo bili istinski ponizni, potrebno je da uskladimo svoje srce s istinom, da su i drugi ljudi Bogu dragocjeni baš jednako kao i mi, kao i ja. Niti sam više vrijedan od nekoga, niti sam manje vrijedan od nekog drugog. Jednako smo vrijedni pred Bogom, jednako voljeni, jednako cijenjeni, jednako je Krist umro za svakoga. Pred Bogom je jednako vrijedan predsjednik SAD-a, neki beskućnik i ja. Nema razlike u vrijednosti. I svakom čovjeku Bog je dao određene darove i sposobnosti, kako bismo surađivali i obogaćivali jedni druge. Nitko ne zna sve sam i nitko ne može sve sam, a svi zajedno znamo sve što trebamo znati i zajedno možemo puno toga postići u toj povezanosti i suradnji, koristeći svatko od Boga mu dane sposobnosti na dobrobit zajednice. Evo dakle, istinski ponizan čovjek je svjestan da može obogatiti druge i svjestan je da treba pomoć drugih, da je njega drugi obogate i pomognu mu na svom putu života. Zato ponizan čovjek zna prihvatiti pomoć drugih kada mu je potrebna i zna ponizno reći hvala. Evo, dragi smukvaši, braćo i sestre, ova zemlja treba ljude koji vjeruju u Isusa, koji vjeruju u sebe i svoje sposobnosti od Boga nam dane i koji znaju prepoznati ljude u koje mogu imati povjerenja. Završavam sa mišlju Svetog Franje Asiškog koja vam može pomoći u poniznosti, koji je rekao da je netko drugi dobio milosti koje sam ja dobio, puno bi bolje Bogu služio. Evo, to je dobro tako si posvijestiti, da je netko drugi dobio milosti koje sam ja dobio, možda bi puno bolje služio Bogu. Evo, želim vam svima i sebi da budemo istinski ponizni u jednoj opuštenosti, da napredujemo u toj kreposti. Ona se ne postiže nekakvim grčevitim nastojanjem ponižavanja sebe samoga, nego jednostavnim usklađivanjem svojih misli, svojega srca sa istinom o Bogu, o sebi i o drugima. Neka vas Duh Sveti vodi u izgradnji te kreposti kao i svih drugih kreposti srca Isusova. Bog vas blagoslovio. Hvaljen Isus i Marija.